Kako bi se povećala učinkovitost sustava javnog gradskog prijevoza, pa time i potaknuli građani da se njime češće koriste, potpisan je ugovor o prvoj fazi modernizacije tramvajske infrastrukture u gradu Zagrebu. Obnovit će se preko 8 km nove pruge tramvajske u Zagrebu, što mislim da je dobro jer treba ulagati u infrastrukturu, to je osnov, u obnoviti infrastrukturu postojeću, jer bilo kakva modernizacija, nabavka novih tramvaja, novih autobusa bez kvalitetne infrastrukture, bilo da je riječ o prugama ili riječ o cestama, nema smisla, jer to je osnov da to bude kako treba biti. Na 11 dionica tramvajske pruge modernizirat će se 3 ispravljačke stanice, a cilj je do 2013. godine izraditi i studiju razvoja tramvajskog prometa grada Zagreba. Ukupna vrijednost ovog projekta je gotovo 260 milijuna kuna, a od toga je 207 milijuna bespovratni europski novac. Potpisivanjem ovog ugovora nismo završili vezano za pokretanje postupaka financiranja putem EU fondova. I dalje ćemo nastaviti suradnju i pripremamo projekt vezano za isto tako tramvajsku infrastrukturu i nabavu tramvaja, projekt koji je 2021. do 2027. Samo zajedno grad Zagreb, koji predstavlja ukupno 40% gospodarskog potencijala zemlje, zajedno sa vladom može ići naprijed, kročiti, ne zaustaviti razvoj Zagreba, a učiniti sve za što ravnomjerniji razvitak Hrvatske. Ovo je još jedan primjer suradnje, kako treba surađivati. U svrhu osuvremenjivanja voznog parka ZET je već nabavio 15 autobusa sufinanciranih iz kohezijskog fonda, a prije nekoliko mjeseci potpisan je i ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za nabavu 29 novih autobusa, čija se isporuka očekuje početkom sljedeće godine. Za ovih 140 koje smo napravili prije 10 godina bi zatvorili krug od 200 tramvaja niskopodni koji proizvode hrvatske tvrtke Gredelj, Đaković i Končar, s čime bi uposlili 55 godina elektro i strojoindustrije ove zemlje i na taj način demonstrirali odgovornost za razvoj domaće pameti. A drugo, stekli bi u tih 5 godina i dovoljno iskustva da se probijemo na treća tržišta. Gradonačelnik je izrazio zadovoljstvo suradnjom s hrvatskom vladom te najavio skore razgovore o nekoliko gorućih projekata, kao što su pitanje Imunološkog zavoda, pruga Zračna luka Franjo Tuđman Kvatrić i Zagreb na Savi. Potpisan je ugovor o darovanju zemljišta Zagrebačke županije za izgradnju specijalne bolnice za kronične bolesti dječje dobi Gornja Bistra. Nekretninu u vlasništvu Hrvatske na području općine Bistra, županu Zagrebačke županije Stjepanu Kožiću, dodijelio je ministar državne imovine Goran Marić. Posebno sam danas radostan što možemo danas ovaj ugovor potpisati, jer je Ministarstvo državne imovine i Vlada Republike Hrvatske prvi put u suverenoj Hrvatskoj kroz zakonski okvir omogućilo novu društvenu i političku filozofiju, novu kulturu političke svakodnevnice, a to je kultura darivanja županijama, gradovima i općinama. Župan Zagrebačke županije iznimno je zadovoljan što je županija dobila nekretninu od Ministarstva državne imovine. Hvala prije svega Ministarstvu državne imovine koja je prepoznala ono što trebamo učiniti u Bistri, a to je da nam daruje zemljište za izgradnju bolnice. Ono što ja neću ponavljati potrebe za izgradnjom kvalitetnijeg objekta, ali ću reći da smo se pripremili i kroz prostornu dokumentaciju koja je izradila sama općina. Nada se kako će uskoro krenuti sa izgradnjom. Nadam se da ćemo vrlo brzo moći krenuti sa izradnjom projektne dokumentacije. Ovom projektu raduje se i načelnik općine Bistra. Meni izuzetno je drago kao načelniku da je došlo do realizacije ovog današnjeg potpisivanja sporazuma. Znate da je dječja bolnica smještena u dvorcu, gore di je, ali sad novi objekat sa puno većim zemljištem. Nadamo se da bi trebao na neki način zadovoljiti sve uvjete koja ta dječja bolnica i treba. Nadamo se kako će ovaj projekt proći po planu, kako bi specijalna bolnica za kronične bolesti dječje dobi Gornja Bistra mogla što prije krenuti s radom.
Na prostoru Sisački most Gromova intenzivno se radi na izgradnji prvog sisačkog reciklažnog dvorišta. Drago mi je vidjeti da radovi napreduju željenom dinamikom. Podsjećam da je ovo projekt financiran iz sredstva EU fondova, znači preko Fonda za energetsku obnovu i zaštitu okoliša. Ukupna vrijednost projekta 4,2 milijuna kuna i nalazi se neposredno uz još jedan projekt koji će se financirati sredstvima EU fondova, a to je spoj Zvonimirove i Komunalne koji je 4,2 milijuna kuna. Zajedno ta dva projekta su dio jednog velikog fonda od ukupno 43 projekta vrijednih 132 milijuna kuna, od čega je 100 milijuna kuna bespovratnih, i svi ti projekti se financiraju bilo državnim, dakle od resornih ministarstava, bilo sredstvima EU fondova. Od ukupne vrijednosti projekta reciklažnog dvorišta prihvatljivi troškovi iznose 4 milijuna i 200 tisuća kuna. Ostvarena bespovratna sredstva iz kohezijskog fonda iznose 3,5 milijuna kuna, odnosno 85% prihvatljivih troškova. Ostatak sredstava osiguran je iz proračuna grada Siska. Ovo reciklažno dvorište je samo jedan dio infrastrukture koju planiramo izgraditi kako bi što učinkovitije gospodarili otpadom. Tu će građani moći doći i dovesti sav svoj otpad, što zapravo puno znači, jer će se samim time rasteretiti odlagalište otpada. Sam projekat uključuje i izobrazno-informativne aktivnosti, neke su već provedene sa osnovnim školama, planira se još niz radionica, a isto tako i informativnih letaka koje će građani dobiti u svoje poštanske sandučiće. Kako me izvođač radova informirao, pri kraju su izrade plohe za vagu, za kontejnere, za prešu, za stišnjavanje otpada, dodatno kontejnera još za uporabu korisnog otpada. I kada to završe, dakle, i sam spoj na kanalizaciju, dolazi nam još ovdje asfaltiranje, postavljanje ograde i to je to. Prema njihovim najavama oni bi do sredine, do kraja lipnja bi trebali biti gotovi sa ovime. Što se tiče drugog reciklažnog dvorišta, u tijeku je potpisivanje ugovora i ovisno o dinamici i raspoloživosti izvođača radova očekujemo negdje na jesen raspisivanje natječaja i ugovaranje izvođenja radova. Drugo sisačko reciklažno dvorište bit će na području Siska Novog u naselju Caprag. Nakon što su prošli tjedan stanovnici Petruševca prosvjedovali ispred Gradske skupštine, a potom sa svojim zahtjevima upoznali i predsjednika Gradske skupštine osobno, oporba je odlučila biti njihov glas i ponovno upozoriti javnost na neadekvatne uvjete u kojima bi trebalo živjeti 29 romskih obitelji. Naime, radi se o prostoru koji je trebao biti tehnološki park. Radi se isključivo o poslovnom prostoru, poslovnom objektu koji nije primjeren za stambeno zbrinjavanje nikoga. I građani su, evo, i na prvom dijelu sjednice tražili i od gradonačelnika, ali i od nas zastupnika u Gradskoj skupštini da se založimo za izgradnju tehnološkog parka na toj lokaciji. Gradski SDP tvrdi da ih je gradonačelnik nazvao ksenofobima jer ne žele romske obitelji u Petruševcu, te nastavlja. Slažemo se da socijalno ugrožene obitelji treba zbrinuti, ali treba ih zbrinuti na primjereni način. Primjereni način nije objekt koji je namijenjen za poslovnu prirodu, za poslovnu svrhu, koji 15 godina nije stavljen u funkciju za što je primarno trebao biti, sada odjednom mijenjati i naseljavati obitelji i s druge strane ne ispuniti jedno od svojih brojnih obećanja, a ovdje u konkretnom slučaju da će na toj lokaciji biti tehnološki park. Na današnjem nastavku prošlotjedne sjednice Gradske skupštine pred gradskim zastupnicima našla se i rasprava o prijedlogu kluba SDP-a i Naprijed Hrvatska Progresivni savez da se gradonačelnik Bandić očituje o namjeri zbrinjavanja socijalno ugroženih građana u stambeno-poslovnom objektu u Novom Petruševcu 6 i 8. Klub gradskih zastupnika je prošli tjedan primio predstavnike građana koji su nam predali svu potrebnu dokumentaciju. Ja ovdje mogu jasno reći da je naš stav, ako je tamo bilo planirano graditi tehnološki centar, odnosno nešto što se danas zove Zagrebački inovacijski centar, da će tamo i biti Zagrebački inovacijski centar. To je ono zašto će se Klub gradskih zastupnika Hrvatske demokratske zajednice u svakom slučaju zalagati. Međutim, smatramo da je ova današnja točka politizacija jedne ozbiljne teme koja se također ne mora ad hoc rješavati. Mi ćemo raditi i voditi razgovore sa našim koalicijskim partnerima što se tiče
Petruševca. Gradonačelnik pak u svemu ne vidi ništa sporno. Ne postoji problem Petruševca. Problem ipak postoji, ako se pita Petruševčane, ali i one koji bi to tek trebali postati. Čini se da ova priča još nije gotova, no prema dosadašnjim potezima gradonačelnika Bandića završit će onako kako je on zamislio. Povodom Međunarodnog dana arhiva, župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban u prostoru pismohrane Splitsko-dalmatinske županije u Dicmu otvorio izložbu Cikloturizam u Splitsko-dalmatinskoj županiji autora Anite Aranze, Joška Rogošića i Radoslava Zaradića. Danas kad bi pitali građane što je to arhiv, uglavnom bi percepcija bila to je tamo nekakav bunker, zatvoreni prostor, podrum gdje se odlažu neki dokumenti koji više možda nisu trenutno aktuelni, ali nekad nekome mogu zatrebati. I to je otprilike konstatacija. Međutim, u ovoj novoj eri življenja, novoj eri informatike, treba razmišljati o tome da i te prostore otvorimo građanima, da otvorimo poput ovakvih izložbi, poput igraonica za najmlađe, a poglavito u našoj Dalmatinskoj Zagori, što je slučaj ovdje u Dicmu. Ovom izložbom prezentirani su županijski projekti na temu razvoja cikloturizma i obilježena prva godina od otvorenja pismohrane Splitsko-dalmatinske županije u Dicmu. U Splitsko-dalmatinskoj županiji imamo preko 3000 km staza. Kao što sam rekao, uz Istarsku županiju smo najrazvijenija cikloturistička županija u Republici Hrvatskoj. Ne radi se samo tu o stazama, radi se i o marketingu na webu i na posjetu specijaliziranim cikloturističkim sajmovima i na certificiranju preko 150 Biden bed objekata i na velikom interesu domaće turističke javnosti, prije svega hotelijera, privatnih iznajmljivača koji su jako dobro prihvatili cikloturizam u županiji, žele ga razvijati jer su vidjeli veliki interes gostiju i gosti jako dobro reagiraju upravo na sve ovo što smo napravili i tako krećemo još dalje i naprijed. Dakle, sada imamo Dalmatinsku Zagoru pokrivenu, Makarsku rivijeru, otok Brač, otok Hvar, trenutno radimo na Splitskoj rivijeri, ostatku od Dalmatinske Zagore, dakle Vrgorac i Imotski i naravno otoku Visu. Ovdje se gradivo, kao što smo mogli vidjeti, prije svega sortira, obrađuje, sređuje i popisuje i zatim odlaže u dakle, najmodernije spremište u Hrvatskoj, na dakle, prostoru 350 kvadrata, gdje smo smjestili, zahvaljujući kompaktu sustavu, oko 5 km polica. Naš plan još kroz iduću godinu dana je prebaciti svo gradivo dakle, naše županije, županijskih ispostava ovdje u Dicmu, centralizirati sve na jednom mjestu i u drugoj fazi projekta krenuti sa digitalizacijom gradiva. Pismohrana Splitsko-dalmatinske županije jedina je ustanova izvan mreže državnih arhiva koja sudjeluje u ovogodišnjem programu Međunarodnog dana arhiva 2019. Obrtništvo u Zagrebu ima dugu tradiciju, a broj obrtnika raste, pa ih je danas u Zagrebu oko 17.000. A upravo je 54. dan obrtnika, koji je već drugu godinu održan na Mažuranićevom trgu, prigoda da Udruženje obrtnika Zagreba dodijeli priznanje obrtnicima koji svojim zalaganjem i radom doprinose ugledu i promidžbi obrtništva. Danas ćemo podijeliti nagrade zaslužnim obrtnicima za platinaste, zlatne i srebrne obrte. Znači, to su obrti sa 60, 50, odnosno 40 godina, tradicijski obrti koji idu većinom sa roditelja na djecu. I mi imamo već neki primjer da imaju da su neki obrti treća, četvrta generacija, znači i preko 100 godina. A obrtnici, dobitnici priznanja tvrde, za uspjeh je potrebna upornost i puno rada. Osjećam se prekrasno jer to je tata pokrenuo prije 52 godine, do 1967. godine, ja sam to naslijedio prije nekih 25 godina i drago mi što smo uspjeli i ostali još uvijek u tom poslu. No razgovaralo se i o važnim temama, odnosno problemima koji muče obrtnike. Jedan od njih je i poskupljenje naknada gradskih i državnih prostora. Novim pravilnikom, novim odredbama su, ja bih rekao, izjednačeni obrtnici, odnosno oni neprofitabilni aktivnosti sa onima koji su profitabilni, znači sa bankama, sa shopping centrima, sa cijenama. Mislim da je to, naravno s jedne strane se možemo složiti da su cijene možda bile premale u startu, da ih treba dignuti, ali definitivno nije način da se dižu 3 puta, 4 puta, 5 puta, pa čak do 10 puta su cijene veće nego što su bile prije. I nadamo se da u razgovorima kako u ministarstvu, tako i sa gradonačelnikom Bandićem, sa predsjednikom skupštine Prgometom, imaju sluha i nadam se da će doći nekog rješenja na obostrano zadovoljstvo. Obrtnici u rješavanju ovog problema imaju punu podršku gradske skupštine. Jasno da oni to ne mogu financijski podnijeti, prijeti jedan novi val gašenja tih obrta. Mi smo, evo, kao skupština pokrenuli inicijativu prema gradu i ovdje treba reći da je sam gradonačelnik doista pokazao i do sada senzibiliteta prema obrtnicima i sada da naknade
za iznajmljivanje prostora budu po uvjetima koje su do sada imale, tako da osim što ćemo sačuvati obrt, radna mjesta, sačuvat ćemo jednu tradiciju i naravno kulturnu ponudu grada Zagreba. Grad Zagreb doista može biti ponosan na svoje obrtnike koji osim predanog, kvalitetnog i vrijednog rada te unikatnih proizvoda zagrebačkog brenda znaju napraviti i odličnu feštu. Samo 120 kuna potrebno je da se djeci u siromašnim zemljama svijeta osigura svakodnevno školski obrok tijekom cijele godine, s ciljem kako bi se prikupila sredstva za kuhinju Split Croatia koja se nalazi u Liberiji, a hrani 219 djece, održana je humanitarna utrka na Splitskoj rivi. U prosjeku neka statistika pokazuje da svako 11 sekundi umre dijete u svijetu od gladi. Cilj je da nahranimo sljedeće dijete, znači kako se utrka zove, trčimo za obrok, više cilj je da nahranimo dijete koje čeka za Marine obrok. 300 građana tako se i ove godine odazvalo na ovu humanitarnu utrku. Odrasli su trčali dionicu dugu 2,5 km od rive do Banovine, dok su se djeca trkala na 150 i 300 metara. Odlučili smo se pomoći organizaciji Marinih obroka i općenito toj ideji koja hrani više od milion djece na svijetu, obrazuje i hrani. Evo i mojih troje djece će isto trčati, tako da potpuno smo obiteljski uključeni unutra. Zašto? Zbog toga što je ovo nešto koje bi treba svak napraviti i mislim da je to najmanje što možemo učiniti za djecu. Jesu li građani dovoljno osviješteni o ovom problemu koji se možda nalazi negdje daleko, ali je od iznimne važnosti, upitali smo sudionike utrke. Pa mislim da su svjesni su svi ljudi toga problema, samo što nisu dovoljno svjesni da se stvarno toj bitnoj dici može pomoći. A mislim da imaju Hrvati svijesti i statistike koje pokazuju koliko se uplaćuje u Marine obroke, koliko ja znam, pokazuje da imaju svijest. Važnost organiziranja ovakvih utrka i samo djelovanje organizacije Marini obroci prepoznala je i Blanka Vlašić. Samo 120 kuna treba da bi jedno dijete dobilo obrok cijele godine. Znači mi prođemo 120 kuna s jednim obrokom, oni zapravo cijelu godinu mogu od toga se hraniti. Dakle, prvo je to najvažnije, a drugo je to što smo mi nismo sad došli pa ćemo sad skupljati bez veze, nego ćemo se rekreirati, trčat ćemo i nekako dobitna kombinacija za svakoga. Humanitarna organizacija Marini obroci u 18 najsiromašnijih zemalja svijeta osigurava školski obrok za više od 1,5 milijuna djece, dok hrvatska podružnica brine za 11,5 tisuća djece u 15 školskih kuhinja. Iz Marinih obroka zadovoljni su donacijama Hrvata. U Popovači je u sklopu ovogodišnjeg obilježavanja Dana grada održana i druga GBT utrka Noćni cener grada Popovače, koju drugu godinu za redom organizira udruga maratonaca Sisačko-moslavačke županije. Očekivalo se nekih 120 trkača, sad kak stvari stoje bit će oko 200, tako da stvarno sam ne da iznenađen, nego ljudi su prepoznali kraj Moslavinu i pogotovo što se drži po vinogradima. Tako da sama Moslavina je poznata po vinima, pa tako da vjerojatno ima i smisla ova utrka. Naime, Noćni cener je utrka koja se, kada je riječ o kategoriji odraslih trkača, trči po obroncima Moslavačke gore te po okolnim vinogradima. Osim glavne utrke u kojoj sudjeluju odrasli, na Noćnom ceneru održavaju se i utrke za djecu. Znači od preškolaraca do osmih razreda. Na Popovačkom Noćnom ceneru osim trkača iz Hrvatske sudjelovali su i trkači iz susjednih država. Među njima je bio i Milan iz Banja Luke. Došao sam radi druženja i čisto radi trčanja, eto radi trke. Najveća konkurencija sam sebi, tako da nemam afinitete da pobjedim, ali želim jednostavno svoj rezultat svaki put da popravljam. Na Noćnom ceneru u Popovači sudjelovao je i Dragan iz Banja Luke. Čuli smo da će biti trka i kroz vinograde, da će biti jako lijepo, došli smo ovdje se družimo. Igor je bio do sada jako dobar domaćin i jako nam je drago da smo ovdje, za sada stvarno uživamo. Održavanjem utrke Noćni cener grada Popovače posebno je zadovoljan i gradonačelnik Popovače Josip Mišković. Bitno je istaknuti ovdje da je bilo kakva aktivnost važna da se privuče prije svega djecu i mlade sportu i mislim da je i ova
i ova utrka uspjela u tome. U trku Noćni cener uključila se i crkva humanitarnom akcijom Marijini obroci. Mogu reći da smo jako zadovoljni i sretni što su ljudi evo prepoznali da želimo učiniti dobru stvar. Marijini obroci su biti inicijativa i udruga koja želi na jednostavan način spriječiti glad u svijetu. Potrebno je godišnje 120 kuna da jedno dijete i preživi, a ide cijelu godinu u školu. Noćni cener još je jednom pokazao kako trkači prepoznaju Popovaču kao mjesto s dobrom i zanimljivom utrkom, koja uz to ima i humanitarni karakter. Stoga se svi vesele Noćnom ceneru i sljedeće godine. Od popularnih pičaka prerađenih metodama u radi samo jurilice do automobila većih kubikaža. Sve to moglo se vidjeti, čuti i doživjeti na relaciji između Miša i Gata ove nedjelje. Natjecanje u Formula Driver disciplini, nagrada Brnistre i u svom je trećem izdanju oduševilo sve prisutne. Staza je jedna od najboljih staza u Hrvatskoj. Zahtjevna je, ali je dobra staza i iskreno ne prašta neke greške, ali je perfektna za vozit, za auto, za vozača, za sve. Staza je ludilo, a očekivanje je da budem prvi. Kako to mislite, postići? A kako, gas, pomalo se vozi gas do daske. BMW E92 335 Turbo, puno je tu uloženo, znači kupio sam auto cijeli, on je bio za registraciju, jel? Boga se, onda sam ja to sve raskopa proširio, radio blatobrane, haube, sve o plastike da bude lakši. Ja? Onda sam stavio neki motor, pa nisam bio zadovoljan, pa sam sad stavio taj motor jači, jeli turbo, sad je to dobro, ali još tu ima oko 650 konja. Formula Driver je novija disciplina autosporta koja objedinjuje brzinu i tehničke mogućnosti automobila s vještinama vozača. Vozači su se natjecali na stazi dugo i oko 3 km s 13 umjetnih suženja staze, kroz koja samo najspretniji prolaze bez poteškoća. Formula Driver je disciplina koja se održava tu na cesti za nas, ukupne dužine 3,5 km. Na pravcima su napravljene umjetne šikane, odnosno usporenja vozača, tako da imamo i brzinu i samu taktiku vozača prolaženja kroz krivine i same šikane. Prijavljeno je bilo ukupno 76 vozača, na startu se pojavilo 66, što je iznimno dobar broj. Pa vozači su prilično zadovoljni, sama činjenica da imamo jedan respektabilan broj prijavljenih vozača u današnje vrijeme kad je ovo jedan najskuplji sportova kojim se možete baviti. Kad vam se pojavi jedno 70-ak vozila na prijavama i 65 ih dođe, to već govori da su dosta dobro primili i stazu i nas kao organizatora, što nam imponira i daje nam jedan postrek za dalje, da i dogodine budemo i bolji i jači. Eto. Ovogodišnja utrka zasigurno je zadovoljila sve potrebe za brzinom i naglim kočenjem, kako kod natjecatelja, tako i kod gledatelja. Sljedeće godine svi se nadaju još većem izdanju.